Ćao svima, danas ću vam pokazati kako da skinete i instalirate Max Payne 3. Prvo idite na ovaj link će biti u opisu videa i kliknite na Get this torrent. Da biste mogli da skinete ovu igricu, treba će vam uTorrent. Ako nemate uTorrent, stavit ću link za skidanje u opisu ovog videa. Sada vam treba još jedan program, a to je Diamond Tools. Ako nemate, stavit ću link za skidanje Diamond Toolsa u opisu ovog videa. Kada imate sve potrebne programe i kada je igrica skinuta, idete tamo gdje ste je skinuli. Ovako. I sad otvorite ovo gdje piše DVD1. I otvorite ovo. I sačekajte malo. I sada ovdje izaberite Run Setup Exit. Idite Yes. Ovdje kaže da isključite antivirus i sada idete OK. Idite na Next, idite I accept, Next, idite Next. Ovdje možete da izaberite Custom i ovdje izaberite gdje hoćete instalirati igricu. Najbolje je da instalirate na particiju gdje nije vaš Windows. Ja ću ovdje. Samo malo. Samo sam zaboravio da vam kažem. Tamo gdje hoćete da instalirate igricu, u ovom slučaju je ovdje, idite tamo i napravite jednu papku. I ukucajte ovo. Tako. I sada ovdje idite i nađite taj folder i selektirajte ga i idite OK. I sad idite Next. Ovdje idite Next i idite Install. Ovdje ja ću stopirati video dok ne zatraži instalacija drugi disk. I sada kada se instalira prvi disk, pojavit će vam se ovo. Sada idite opet tamo gdje ste skinuli igricu. Samo malo izvijem. I sada idite u DVD2 i otvorite ovo. Sad čekajte da se... I sada ovo kada idete samo smanjite i idite OK. I sada instalacija je nastavila. Sada opet ću se vratiti kada zatraži treći disk. I sada opet isto radite kada izađe ovo. Idite opet tamo gdje ste skinuli igricu. Ali sada idite u ovo DVD3 i otvorite ovo. I sada malo sačekajte. To. I sada samo idete OK. I instalacija nastavlja. Vratit ću se kad se ovo završi. I sada kada zatraži četvrti disk, idite opet tamo gdje ste skinuli igricu, idite disk 4 i otvorite ovo. I sada malo sačekajte. Dobro, sada ovdje kao što vidite imate i crack. Ovo minimizirajte i idete OK. Ja ću ovdje da pauziram da ne biste čekali. I evo još malo instalacija će biti završena. Sada idemo na finish. Ovo kliknite cancel. Sada još treba da crackujemo igricu. Idete tu u disk 4 i idete u crack. Markirajte sve. Idete desni klik, copy. I sada idite tamo gdje ste instalirali igricu. Evo ovdje i sve to tu pastijete. Samo sačekajte.
I tu idete na replay. I sada to bi bilo to. Hvala vam što ste gledali. Molim vas like, comment, subscribe.